19 sati i 30 minuta, dobrodošli u Dnevnik. Strava u Siriji, teroristički napadi bombaša samoubojica u Damasku, poginulo najmanje 60, ozlijeđeno više od 100 osoba. Politička prepucavanja u RS-u, prijetnja referendumima, je li riječ o ozbiljnim namjerama ili čistoj političkoj manipulaciji? Korupcija i nepotizam haraju u svim segmentima BH društva. Kako se boriti protiv ove pošasti? Može li se i kako procesuirati politička korupcija? Za plasman na svjetsko rukometno prvenstvo 2017. u Francuskoj, Bosnu i Hercegovinu čeka težak suparnik. Ždrijeb odlučio, protivnik zmajevima bit će Švedska. Najmanje 60 osoba je stradalo, 110 je ranjeno u eksplozijama u blizini šiitskog svetišta na jugu Damaska. Napadi su se dogodili blizu džamije Saida Zainab, gdje je mauzolej jednog od unuka poslanika Muhameda. Prije toga u Ženevi su uz pokroviteljstvo UN-a počeli neizravni pregovori sirijskih pobunjenika i vlade. U najmanje 3 eksplozije u napadima 2 bombaša samoubice i automobilom bombom poginulo je najmanje 60 osoba, a više od 110 je povrijeđeno. Napadi su se dogodili blizu džamije Saida Zainab, gdje je mauzolej jednog od unuka poslanika Muhameda, kojeg posjećuju hodočasnici iz Irana, Iraka i Libana. Ove krvave poruke neće nas zaustaviti. Bićemo odlučni da očistimo zemlju od terorizma. Meta je bila sigurno područje u koje su pobjegli mnogi raseljeni iz oblasti pod kontrolom terorista. Ekstremistička organizacija Islamska država odmah je preuzela odgovornost, navodeći na društvenim mrežama da su njihova dva saborca aktivirala prsluke s eksplozivom nedaleko od džamije Saida Zainab. Istodobno u Ženevu su se pod pritiskom UN-a okupili predstavnici sirijskog režima i opozicije koji vode rat skoro 5 godina. Vladna delegacija je odmah objavila da ne želi za istim stolom biti sa predstavnicima organizacija Ahrar Esham i Vojske Islama, dok opozicija traži dostavu humanitarne pomoći. Spremni smo da počnemo pregovore. Važno nam je da hrana ide našoj djeci, da sirijske porodice budu na sigurnom, daleko od ruskih napada, kao i da žene u Asadovim zatvorima budu puštene. Ne sarađujemo sa teroristima i nismo jedini koji to govore. To je jaz koji razdvaja na one koji su teroristi od onih koji nisu. Ko je opozicija, a ko nije, to su dva važna stuba rješenja. Jedan od kreatora pregovora, šef američke diplomatije John Kerry, je iz ureda u Vašingtonu poručio da razgovori u Ženevi nemaju alternativu. Dinamika na ratištu može utjecati na odnose u pregovorima. Ipak, nema vojnog rješenja za sukobe. Bez pregovora to će povećati broj terorista i sukob može zahvatiti cijeli region, što pregovori u Ženevi mogu spriječiti. Predstavnici sirijskih Kurda napustili su Ženevu pošto nisu dobili poziv na pregovore koji bi trebali trajati 6 mjeseci. Analitičari ocjenjuju da je političko rješenje konflikta za sada teško moguće jer je situacija na terenu katastrofalna. U Grčkoj su uhićena dvojica muškaraca osumnjičenih da su pokušali otići u Siriju priključiti se takozvanoj Islamskoj državi, priopćeno je iz grčke policije, a prenosi AP. U priopćenju se navodi da je jedan od uhićenika 29-godišnji Mirsad Bektašević, državljanin Švedske, koji je 2011. pušten iz zatvora u BiH nakon što je izdržao kaznu od 6 godina zbog posjedovanja eksploziva i prijetnji da će izvršiti teroristički napad. Policija je u prtljagu dvojice uhićenih pronašla noževe, pušku i vojne uniforme. Podsjećamo, 2005. godine presudom žalbenog suda Bosne i Hercegovine Mirsad Bektašević osuđen je na 8 godina i 4 mjeseca zatvora, Abdul Kadir Cesur na 6 godina i 6 mjeseci, Bajro Ikanović na 4 godine, a Senad Hasanović na 6 mjeseci. Inače, ovo je bila prva presuda za terorizam u Bosni i Hercegovini. Najmanje 65 osoba je ubijeno u napadu militanata iz Boko Harama na mjesto Dalori na sjeveroistoku Nigerije. Prema riječima dužnosnika, ostaci žrtava izgorjeli su do neprepoznatljivosti. Militanti su došli s 2 automobila i na motorima te otvorili vatru na mještane. 3 žene, bombaše samoubojice, umješale su se u masu i aktivirale pojaseve sa eksplozivom. Najmanje 10.000 izbjegle djece koja nisu bila u pratnji roditelja nestalo je nakon što su stigli u Europu, priopćila je Europska policijska agencija Europol. Strahuje se da su mnogi od njih pali u ruke organiziranih kriminalnih skupina za trgovinu ljudima, prenosi britanski Guardian. Samo u Italiji je nestalo 5.000 djece, dok se u Švedskoj 1.000 njih vode kao nestale. Prema procjenama humanitarne organizacije Save the Children, u Europsku uniju je prošle godine ušlo 26.000 djece bez pratnje roditelja.
Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik ne odustaje od referenduma u ovom entitetu, kako o sudu i tužiteljstvu BiH, tako i odluci Ustavnog suda BiH o danu RS-a. S druge pak strane, do predsjednika RS-a Rami Salkić poručuje kako je ovaj entitet od potpisivanja Dejtonskog sporazuma, pa sve do sada u različitim intervalima i intenzitetom, činio sve da oslabi Bosnu i Hercegovinu sa ciljem postizanja samostalnosti. Oporba u RS-u pak smatra da Milorad Dodik, kada je riječ o referendumu, samo manipulira. Potpredsjednik Republike Srpske Rami Salkić podsjeća kako unazad nekoliko godina u Republici Srpskoj najviši predstavnici entitetske vlasti javno zagovaraju pitanje održavanja referenduma. Komentarisao je i najave o održavanju referenduma o sudu i tužilaštvu Bosne i Hercegovine te odluci Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o obilježavanju dana Republike Srpske. Prijetnje referendumom mi slušamo godinama i vjerovatno ćemo slušati još svo ovo vrijeme pred nama dok je ovakav oblik vlasti na prostoru entiteta Republika Srpska. Nikakav referendum ne može ugroziti evropski pa i NATO put Bosne i Hercegovine. Obaveza vlasti u entitetu Republika Srpska jeste da provedu odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine da u narednih 6 mjeseci, evo sad već i manje, pronađu drugi datum kao datum koji će obilježavati dan entiteta. Inače, predsjednik Republike Srpske kazao je da će referendumi biti održani. Ima ovaj vezan za sud i tužilaštvo, on je prošao sve procedure, a sada je na nama da odredimo vrijeme kad će to biti. Ali mislim da ćemo dati prioritet upravo ovom drugom, a to je pitanje vezan za odluku Ustavnog suda, jer oko njega imamo konsenzus i vlasti i opozicije u Republici Srpskoj. Iz opozicionih političkih partija u Republici Srpskoj tvrde da vlast zagovaranjem referenduma odluci Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o neustavnosti dana Republike Srpske pokušava da se izvuče iz referenduma o sudu i tužilaštvu Bosne i Hercegovine. O tužilaštvu i sudu Bosne i Hercegovine. I dalje mi u PDP-u tvrdimo da i kada bi ga Milorad Dodik, koji stalno oklijeva da izađe sa datumom kada treba da provede referendum, ne zna šta će uraditi dan poslije. Osim o održavanju referenduma, iz opozicionog PDP-a komentarisali su i popis stanovništva u Bosni i Hercegovini i očekuju da u što skorije vrijeme budu objavljeni rezultati, jer kako kažu u ovoj političkoj partiji, bez valjanih podataka nema ni kredibilnih strategija u društvenom i ekonomskom razvoju. Monitoring tim Eurostata sutra dolazi u BiH kako bi razgovarali o objavljivanju rezultata popisa stanovništva. Nažalost, ni nakon 2 godine od popisa stanovništva rezultati nisu poznati. Predsjedatelj predsjedništva BiH Dragan Čović optimističan je i tvrdi da bi datum objave rezultata trebao biti poznat do kraja veljače. Rezultate popisa stanovništva Holandija objavi 7 dana nakon što budu završeni, a Kina koja ima 1,4 milijarde stanovnika nakon 6 mjeseci. U našoj zemlji ni nakon više od 2 godine od održavanja popisa nije moguće objaviti rezultate. Iz Agencije za statistiku BiH navode da bi datum mogao biti poznat sredinom februara, nakon sjednice Centralnog popisnog biroa. Podsjećaju i zašto se kasni toliko dugo. Objava rezultata popisa je prolongirana zbog toga što se statističke institucije nisu mogle dogovoriti o jedinstvenom programu obrade podataka, odnosno o svemu su se dogovorili iz tog programa, već se nisu mogle dogovoriti koji set pravila da se uzme kada je u pitanju izvođenje rezidenta, a to je osnovni podatak. Znači, problem koji je posvađao entitetske zavode za statistiku aktuelan je i danas. Naime, Republika Srpska insistira da se u obradu podataka uključi i 40. pitanje iz popisnice koje se odnosi na mjesto rada i školovanja, dok federacija zahtijeva da se broj stalnih stanovnika utvrdi na osnovu odgovora popisanih na pitanje o mjestu stalnog ili privremenog stanovanja, razlozima i dužini odsustva iz BiH. Metodologija je popisa potpuno jasna, ona je objavljena u Službenom glasniku prije popisa, popis se radi u skladu sa tom metodologijom i ono na čemu mi insistiramo jeste upravo tako da i sva pravila budu u skladu sa tom metodologijom. Mi zaista postupamo u skladu sa zakonom, u skladu sa metodologijom, u skladu sa preporukama Europske konferencije za popis 2010, tako da mislim da bi neko trebao da se, tako da kažem,
urazumi. Osim što su rezultati popisa potrebni za izradu razvojnih analiza i strategija, neophodni su i u procesu priključenja naše zemlje Evropskoj uniji. U svakoj zemlji rezultat popisa stanovništva zapravo je lična karta države, a pošto je BiH još nema, nejasno je kako vlasti mogu uputiti kredibilnu aplikaciju za članstvo u Evropskoj uniji, i to polovinom februara. Ako mene pitate, sasvim je izvjesno i realno da do kraja drugog mjeseca imamo konačno objavljen popis stanovništva, ali to nema nikakve veze sa ovom predajom. Apsolutno nikakve. Prema zakonu o popisu, krajnji rok za objavu rezultata je 1. juli ove godine. Treba vjerovati da će biti ispoštovan, jer nas je popis stanovništva koštao čak 46 miliona maraka. Korupcija i nepotizam u Bosni i Hercegovini uzeli su maha u svim segmentima društva. Ovo je samo jedan od primjera koji bilježimo u općini Kalesija, gdje načelnik kupuje vijećnike. Oporba traži smjenu. Najavili su i podnošenje kaznene prijave županijskom tužiteljstvu u Tuzli, od kojeg očekuju da procesuira, kako kažu, očiglednu političku korupciju. Godinu dana vlasti načelnik Nedžada Džafić potrošio je samo na kupovanje vijećnika koji čine aktualnu većinu u općinskom vijeću i zapošljavanje njihovih porodica, tvrde u opoziciji. Zbog toga su protiv Džafića podnijeli i krivičnu prijavu tužilaštvu Tuzlanskog kantona. Većina pravi na način da se zapošljavaju određeni članovi porodice vijećnika, da se zapošljavaju vijećnici, sinovi, djeca itd. i da je to po nama jedan klasičan primjer političke korupcije kojoj treba konačno stati u kraj. Na to ukazuje i grupa neovisnih vijećnika. U domu zdravlja zaposleno 4 nova radnika koja nisu potrebna. U veterinarskoj stanici se zapošljavaju supruge vijećnika, predsjednika kluba Stranke demokratske akcije. Mislim da je to čista politička korupcija. Smatram da ovdje tužilaštvo treba ući u općinu Kalesija. Nezvanično saznajemo da je na taj način vijećnik Selmir Buljkić dobio posao u Centru za socijalni rad, a vijećnik Edis Sakić u domu zdravlja. Vijećnik Elvir Brkić zaposlio je suprugu u općinu Kalesija, dok je vijećnik Zijad Suljkanović zaposlio kćerku u dom zdravlja. Vijećnik Adnan Kamerić zaposlio je suprugu u komunalac, vijećnik Ferit Smajić zaposlio sina u općinu, vijećnik Asim Mehmedović zaposlio je kćerku i sestru u dom zdravlja, vijećnik Ramiz Baručić zaposlio sina u vatrogasnu stanicu i vijećnik Mehmed Suljkanović zaposlio je kćerku u vodovod. Načelnik Nedžad Džafić zaposlio je sina u BKC. Zbog toga, ali i propalih investicionih projekata, opozicija traži njegovu ostavku. Propao projekt kanalizacije sa vladom Slovenije u iznosu 500.000 eura. Zatim da u Kalesiji dakle nije urađena ni adaptacija objekata po mjesnim zajednicama, nisu urađeni vodovodi po mjesnim zajednicama. Zatražili smo i komentar načelnika Džafića, ali on se nije javljao na naše telefonske pozive. Prema federalnim propisima, 14 osjetljivih kategorija stanovništva, među kojima i umirovljenici sa minimalnim primanjima, bolesni i nezaposleni, još od 2009. godine nisu dužni plaćati participaciju za liječenje. To nije slučaj u Hercegovačko-neretvanskoj županiji, gdje, bez obzira na zakonsku obvezu, propisi još nisu usklađeni sa odlukama federalne razine, zbog čega ispaštaju građani. Osjetljive kategorije građana, među kojima su djeca, nezaposleni i penzioneri s minimalnom penzijom 2009. godine, su odlukom federalnog parlamenta oslobođeni plaćanja participacije za usluge liječenja. Propisi u Hercegovačko-neretvanskom kantonu još nisu usklađeni s federalnim, premda je to moralo biti urađeno unutar 60 dana. Posljedica toga je da već 7 godina kroz kupnju markica ili prilikom korištenja zdravstvenih usluga, građani koji su oslobođeni ipak plaćaju participaciju. Ključna stvar da participacija počiva na solidarnosti, isto kao i naš zdravstveni sustav. Zaista nema nikakvog smisla ni logike da djeca participiraju u zdravstvenom sustavu, da participira onaj koji ne radi ili da participira onaj koji je izdvajao za zdravstvo 40 godina, sad ima minimalnu mirovinu. Markica u zdravstvenoj knjižici, koja košta 20 maraka godišnje, oslobađa korisnike zdravstvenog osiguranja plaćanja participacije za usluge liječenja. U Zavodu zdravstvenog osiguranja ističu kako su dužni poštovati važeće propise. Nikada nije došlo do usuglašavanja ove dvije odluke, odnosno nikada do danas nije došlo do izmjene naše skupštinske odluke, što znači da je ta odluka još uvijek na snazi, sve dok je ista na snazi, mi smo je dužni poštovati.
Premda sa višegodišnjim zakašnjenjem koje je osjetljive kategorije stanovništva koštalo mnogo novca, Skupština HNK najavljuje skoro usaglašavanje propisa. I vrlo brzo ćemo kao Skupština nakon određena analiza vlade staviti tačku koja reguliše oslobađanje od učešća u participaciji osiguranih osoba u našem kantonu u skladu sa federalnim propisom, sa federalnom odlukom. Oni koji su već kupili markicu za 2016. godinu nisu pogriješili, smatraju u Zavodu zdravstvenog osiguranja, s obzirom na to da će, ukoliko Skupština uskladi propise s federalnim, novi propisi najvjerovatnije biti primjenjivani tek od 2017. godine. Uzastopno povećanje trošarine na sve vrste duhanskih proizvoda uvjetovalo je pad prodaje cigareta. Nažalost, nije smanjen broj pušača, već je riječ o pravoj eksploziji crnog tržišta rezanog duhana koji je za oko 50% jeftiniji od legalnog, a gotovo 70% od cigareta. Šverc ove robe u vrijeme ekonomskih i trgovinskih kriza najunosniji je posao za krijumčare. Zbog crnog tržišta duhana Bosna i Hercegovina godišnje trpi više milijunske gubitke. Skupa i nerentabilna proizvodnja dovela je proizvođače duvana na rub propasti. Ulaganje velika, a otkupna cijena mizerna. Ne uspiju pokriti ni troškove proizvodnje. Radim potpuno džabe, znači radim za repromaterijale, za sezonsku tu radnu snagu što plaćam, to sve platim, tako da ja ove godine nemam zarađeno ništa. Nije neka cijena, realna je cijena možda do nekih 5 maraka da bude prosjek. Povećanjem akciza na duvan tvrde država je samo otvorila još veći prostor za procvat crnog tržišta, koje je posljednjih godina dominantno, jer se zbog neredovnih poticaja i niske otkupne cijene proizvođači duvana sve više okreću ka prodaji ispod ruke. Na crnom tržištu kilogram rezanog duvana je negdje oko 25-26 maraka. Naša cijena je oko 3,5 marke. Možda je apsurd, ali da nije crnog tržišta, ova proizvodnja već bi prestala. Sve ovo rezultiralo je da se šverc duvana poveća za više od 100%. U prethodnom periodu smo imali 4 značajnije zaplene duvana u količini od 245 kg. Uglavnom se radilo to na granici, sjevernoj granici, na području Oraša i Šamca. I najnoviji slučaj, odnosno najsvježiji slučaj je od juče, gdje smo zajedno sa pripadnicima Uprave za indirektno oporezivanje u rejonu Lepnice, to je opština Orašje, zaplenili 23 kg rezanog duvana i 900 paklica cigareta. Visoko oporezovani proizvodi poput duvana u svojoj maloprodajnoj cijeni sadrže čak 80% akcize i poreza na dodatu vrijednost. To znači da je zarada zastupnika i distributera 20%. Ali kada u tržište duvana i cigareta uđe proizvod bez akcize i na koji nije plaćen PDV, država na uštrb crnog tržišta trpi više milijunske gubitke. Sedmi je dan kako radnici Livnice Čelika Tuzla štrajkaju glađu i bore se za neispunjena zakonom stečena radnička prava. I dok resorni ministar planira sutra od predstavnika federalne vlade dobiti savjete kako prevladati njihove probleme, stečajne povjeritelje brine kako financirati stečajni postupak. Ogorčeni radnici danas bilježe sedmi dan štrajka glađu, a služba hitne medicinske pomoći intervenisala je 4 puta. Iako radnici 13 mjeseci nisu dobili plaću, nema ni zakonske mogućnosti novčane podrške od kantonalne vlade, jer se vode kao bivši uposlenici Bosnia Valvesa. Sindikat radnika negoduje zbog odluke povjerilaca da se oko 20 tona zaostalih gotovih proizvoda stavi u prodaju, ali isključivo za potrebe finansiranja stečajnog postupka u Livnici Čelika Tuzla. I za tu robu je otvoren nalog na Bosnu Valves, radni nalog, ponuda, prodaja i sve ostalo. I opet neko izađe u javnost i kaže Bosna Valves nema ništa sa Livnicom. Ovo do te mjere odmaklo se da sad oni pokušavaju sav kriminal pod tepih da bace i da ovo sve riješe kao navodno bezbolno. Resorni ministar za ponedjeljak je najavio sastanak u federalnoj vladi kako bi pokušao dobiti smjernice kako prevazići probleme za oko 100 radnika. Definitivno, znači sada nema se mogućnosti da se radnici Bosnia Valves vrate u Livnicu Čelika. Livnica Čelika kao pravni subjekt više ne postoji, postoji Livnica Čelika u stečaju. Što se tiče stečajnog upravitelja, radnici tvrde da ih, bez obzira na štrajk glađu, nijednom nije obišao, jer su njegova briga tek 3 radnika Livnice Čelika Tuzla.
A tvornica rezervnih dijelova Vareš još je jedno od nekad uspješnih poduzeća u kojem sada radnici trpe posljedice nepoštene privatizacije i gdje su radnička, ali i ljudska prava ugrožena. Ovih dana predstavnici radnika koji zbog neuplaćenih doprinosa ne mogu ostvariti pravo na mirovinu zatražili su pomoć od županijskih vlasti. U maju prošle godine Vareški metalci su zbog višemjesečnog kašnjenja plaća i neuplaćivanja doprinosa štrajkovali. Sudeći po situaciju u kojoj su sada, štrajk je bio bez efekta. Poslodavac im duguje 10 plaća i doprinose za 10 godina, no ipak, kažu, nisu u sporu sa svojom firmom. Mi ovdje potenciramo stvari da smo mi u stvari u sporu sa našom državom, institucijama sistema koje su stvorile ambijent našoj firmi, odnosno predstavnici vlasnicima naše firme, da u tom ambijentu ne plaćaju porez, ne plaćaju doprinose. Iako ispunjavaju uvjete za penziju, 20 radnika to pravo zbog neuplaćenih doprinosa ne može ostvariti. Mujčin Likić već 2 godine ima rješenje za penziju, ali ne i penziju. Mi smatramo da je glavni krivac država u svemu ovome. Nije toliko gazda jer njemu je omogućeno da se bavi tim lopovlukom toliko. Tvornica rezervnih dijelova je svojevremeno upošljavala oko 600 radnika. Privatizirana je 2004. kada je većinski paket dionica kupila jedna italijanska kompanija. Najavljivali su modernizaciju, no to se nije dogodilo, ali su vlasnici vješto iskoristili manjkavosti domaćih propisa. Imamo firmu u firmi, a ta ubačena firma Consider ima 2 uposlena radnika. Problem je što je ta firma na sebe prebacila sve ono što valja u tvornici. Ranije su Vareški metalci štrajkujući tražili reviziju privatizacije. Sada od zastupnika u Skupštini Zeničkog Dobojskog kantona traže da im osiguraju ostvarivanje prava na zarađene penzije i dostojanstven život. No ne isključuju mogućnost radikalnih poteza ukoliko kao do sada naiđu na zid šutnje. Procjenjuje se da će do 2030. godine od posljedica pušenja umrijeti 8 milijuna osoba godišnje. Kako bi se povećala svijest građana o opasnostima koje prijeti pušačima, ali i onima koji su u njihovom okruženju, u Sarajevu je obilježen Nacionalni dan bez cigareta. Sudionici su poručili da je nužno promijeniti postojeće zakone te osigurati zdravlje okruženje za sve građane. Podaci su alarmantni. Osim što mnogo novca odlazi u dim i pepeo, od posljedica pušenja u svijetu godišnje umre oko 6 miliona ljudi, a naša zemlja je među prvih 13 po konzumaciji duhana. Skoro polovina odraslog stanovništva spada u kategoriju stalnih pušača, od čega preko polovine muškaraca i skoro trećina žena. A posljedice su najčešće katastrofalne. U našoj zemlji zbog bolesti koje su direktno uzrokovane cigaretama svake godine umre više od 8000 građana. Oboljenja koja mogu biti na nivou kardiovaskularnog sistema, respiratornog sistema i nažalost velike grupe karcinoma. Bosna i Hercegovina potpisala je konvenciju o kontroli duhana i tako se obavezala na zaštitu ljudskog prava na zdravlje. Ali kao i obično, problem je praksa. Zakoni nisu usklađeni ni nakon zadatog roka od 5 godina, a i oni koji postoje često se ne primjenjuju. Da ne govorimo u objektima gdje se spravlja hrana, koji su napravili prostor za pušača, dali mu većinski dio prostora, dok su nepušači dali izuzetno malo. Njega su skučili. I dok se u razvijenim zemljama broj pušača smanjuje, u našoj zemlji čak ni poskupljenje cigareta ne rješava problem. BH građani za njih dnevno potroše i više od 4 miliona maraka. Na prijeratno mjesto prebivališta selo Kut i općina Sokolac, Adil Vrabac vratio se 2000. godine. Kuća mu je obnovljena, ali kako bi preživio, Adil se počeo baviti poljoprivredom i stočarstvom. I onako težak povratnički život nedavno je dodatno otežao požar u kojem mu je izgorjela kuća. Srećom, u ovoj nevolji Adil nije ostao sam. Priča Hasena Gabele. Od dana povratka punih 16 godina Adil Vrabac trudio se osigurati egzistenciju za sebe i porodicu. Bavio se poljoprivredom i stočarstvom, uz pomoć donatora obnovio u ratu uništenu kuću. I taman kad je pomislio kako su došli bolji dani, izbio je požar u kojem je nestalo sve ono što je godinama sticao. Dok su ljudi došli, dok su vatrogasci došli, znači ništa nije moglo. Tako što desilo sad. Policija je dolazila, inspektori, oni su utvrdili da je ođak pukao.
Uglavnom ništa ja nisam mogao znati, nisam znao. Sam sam vidio plamen. Požar je uzrokovan urušavanjem dimnjaka, potvrdili su stručnjaci. Ovaj povratnik kaže kako mu je to bio jedan od najtežih dana u životu. Man malo bio, eto, da sjediš u miru u kući svojoj. Sad ljudi su evo tu, narod, komšije. Srećom, Adil nije ostao sam. Prvi u pomoć pritekli su komšije Srbi. Čak smo imali priliku ovdje, komšija iz susjednog sela, znači on je Srbin, dao je znači svoj doprinos u građ koji upravo vidim ovamo, znači on je baš dao što mnogi nisu najočekivali. Primjer Adila Vrapca pokazuje kako u ovoj zemlji tradicija međukomšijske solidarnosti i pored svih izazova ipak opstaje. U okviru programa Scene MES u Domu oružanih snaga BiH za nekoliko minuta počet će premijera predstave Voices Europe. Prema esejističkom predlošku Lasla Vegela režirao je jedan od najuspješnijih regionalnih redatelja Andraš Urban. Zajedno sa glumcima problematizirao je iskustvo balkanskog čovjeka kao sukob sa filozofskim i političko-pragmatičnim idejama europeizma. S ratnim nasljeđem i jugonostalgijom Balkana živi svoju frustrirajuću tranziciju, sanjajući skrušeno da ga Evropa primi u zagrljaj. On nema svoj identitet, niti je siguran kakav mu to identitet može ponuditi Evropa, opterećena terorizmom, islamofobijom, ogrezla u lažnim vrijednostima demokratije, koja se s različitim previranjima i krizama sve više urušava. Naša je opet odrednica nemoć i potpuni politički autizam. Kao da je metafora stvarna, da mi putujemo u Evropu, ali ne gradimo oko sebe tu Evropu koja na kraju krajeva sad, ajde, kad to ispitujemo, skoro ništa ne znači nama, nego je to neki zbir utopija. U glumačkom procesu propitivalo se nasljeđe starijih generacija, njihova fizička i mentalna sigurnost u Jugoslaviji spram ove mladosti bez nade i identiteta. Jer je sramotno da se jedna zemlja diči samo uspjesima koji nisu isključivo njeni, odnosno obično nije uopšte zaslužno za njih tipa sportski uspjesi i to, a ne diči se uspjesima da je ljudima dala hljeb u ruke, da im je dala sigurnost i najbitnije da im je dala nadu. Nimalo slučajna forma muzičkog teatra sa songovima Irene Popović-Dragović naglašava izraz bunta, obećavajući publici uzbuđenje i kvalitet ozbiljnog MES projekta. Stigli smo do kraja, hvala svim kolegama na suradnji, a vama poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i povjerenju. Ostanite dalje uz program Federalne televizije, gledali ste Dnevnik, lijep pozdrav!